Kako sam i najavila, pridružio nam se profesor s Pravnog fakulteta u Zagrebu, Mladen Vedriš. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljima. Čuli smo, dakle, donijete su nove strože mjere u odnosu na ove koje smo imali do sada. Jesu li ove epidemiološke mjere prije svega odmah trebali pratiti i ove protumjere, dakle da ljudi, pogotovo ovim najpogođenijim djelatnostima, odmah znaju na što mogu računati kada je u pitanju nekakva državna intervencija, odnosno pomoć? Sigurno, naime, kad poduzimate mjere, onda morate biti konzistentni. S jedne strane, mjere su neophodne i moraju štititi one kojima su namijenjeni, građanima, prijenosu virusa na treće. Kao što vidite, broj ljudi u samoizolaciji raste. Sve je to neophodno. Međutim, oni koji snose teret ili financijski teret toga događanja moraju unaprijed biti obaviješteni kako će biti zaštićeni. Jedno je sigurno osiguranje osobnog dohotka, ali to nije dovoljno. Sve te tvrtke imaju svoje druge poreze, obveze, zakupe i sigurno da je puno širi krug obveza koje moraju podmiriti. I evo ova najava predsjednika vlade da će HAMAG, a onda vjerojatno i HABOR u većim pojedinim situacijama reagirati je neophodna, ali ti ljudi, ukoliko zatvaranje počinje sa nekim datumom, sa istim datumom moraju znati kako će biti zaštićeni, iskompenzirani i da ostanu na životu za neko vrijeme koje bi moralo relativno brzo doći. Mm-hmm. Čuli smo dakle od danas od poduzetnika, tu su se udružili i Glas poduzetnika i Hrvatska udruga poslodavaca i ugostitelji. Dakle, oni već imaju neke svoje prijedloge mjera. Dva modela su spominjali danas. Dakle, nisu čekali vladu, već su ovako javno izložili sva neka razmišljenja, osim ovih spomenutih HAMAG Bicro kredita. Također traže i da im se smanji PDV za 5% sljedeće dvije godine. Isto tako, naravno, uz ove obeštećenja, odnosno ova nadoknada od 4000 po zaposlenom radniku da ostane, ili da se ide na drugi model, a to je da im se na neki način obešteti ih novčano u visini od 50% njihove lanjske zarade. Gledajte, teško ćemo mi sad u studiju naći definitivno model. Ali da se model u razgovorima upravo između Ministarstva gospodarstva, Ministarstva rada i udruga poslodavaca mora naći i da je to sigurno na tragu prijedloga o kojima evo, se razmišlja ovdje, ali isto tako treba uzeti nekoliko referentnih država i vidjeti koje su bile u sličnoj situaciji ili još su uvijek danas u sličnoj situaciji, što je napravljeno. Znači, mora se zaštititi naravno zaposlene, ali isto tako i tvrtke. Dobro, ali kada već spominjete neke zemlje referentne, na koga bi se mi tu trebali referirati? Vidimo da naravno se ne možemo uspoređivati s jednom bogatom Njemačkom koja može izdašnije puno pomagati svojim gospodarstvenicima i poduzetnicima. Gdje su nekako red veličina sličan nama, gdje se zapravo na neki način donose neke mjere koje pomažu poduzetnicima? Prvenstveno na one zemlje koje imaju sličnu strukturu ekonomije, koje zapravo pate zbog ovog visokog udjela servisnog dijela u ekonomiji. Znači, uzmite primjer Portugala koji nam je po BDP-u možda najbliži, uzmite primjer Španjolske i Italije koji imaju sličan udjel servisne ekonomije i dobit ćete sigurno evo prve tri zemlje čije iskustva ne možete mehanički prenesti, ali pojedine mjere sigurno možete koristiti. Koje bi to onda bile mjere po vašem mišljenju? Prvenstveno su vezane uz očuvanje tvrtki. Mi smo do sada bili orijentirani na očuvanje radnih mjesta sa tim iznosom od 4000 kuna. Ali ukoliko tvrtka nestane, sutra ukoliko je želite ponovo staviti u život ili osnovati novu, cijena je 2 ili 3 puta veća jednog novog radnog mjesta nego očuvanje rehabilitacije postojećega. Tako da po mom sudu što učiniti da te tvrtke, jer pazite, nisu samo to kafići sa 3 ili 5 zaposlenih, masa je tu zapravo restorana, znači onih koji imaju i kompleksniju ponudu i više zaposlenih, znači po mom sudu pomoći tvrtkama preko obrtnih sredstava, preko otpisa jednog dijela državnih potraživanja, to su mjere kojima treba se okrenuti. Mm-hmm. I sad je naravno uvijek pitanje ima li država novca. Pitalo se to ovih dana i premijera. On kaže bit će. Znamo da se jako, jako velik novac već utrošio na sve ove dosadašnje mjere. Gotovo to doseže 8 milijardi kuna. S druge strane, dok se ne pronađe cjepivo, odnosno već smo pronašli, možemo to tako reći, ali dok se ne stavi u funkciju svim ljudima, ova kriza će potrajati sigurno barem još pola godine da se gospodarstvo ne otvori, nadamo se, u potpunosti. Kako sada premostiti ovu tešku zimu s jedne strane, odnosno
gdje vlada može pronaći taj novac i mislite li da je to ukalkulirano već, da je vlada zapravo na neki način mogla predvidjeti da će se ovo sve skupa preliti i dobrim dijelom na 2021. Prvo da stvari stavimo na mjesto. 8 milijardi koje je utrošeno, gotovo polovicu ili više od toga ćemo dobiti od Europske unije u okviru ŠUR programa, koji je posebno osmišljen neovisno ovim programima o kojima govorimo Europske unije u funkciji očuvanja radnih mjesta. Znači, trošak Hrvatske direktno budžetski će se svesti negdje ispod polovice te sume. Znači, ukoliko gledamo da je deficit u proračunu ukupno 30 milijardi, onda je naravno pitanje što su izostali prihodi, što su drugi izdaci. Ovi relativno skromni izdaci očuvali su veliki broj radnih mjesta. Za iduću godinu također u proračunu, koji je po samom iznosu itekako značajan, mora se pronaći taj dio sredstava za koje vjerujem da će opet dio biti iskompenziran direktno kroz sredstva Europske unije, neovisno od ovih fondova koje očekujemo. I treće, i teorija i praksa je pokazala od razvijenih zemalja pa do onih koji su negdje po razini BDP-a i stupnju razvijenosti, da kad je dilema između određenog financijskog troška i očuvanja ekonomije, da je to lažna dilema. Apsolutno se zadužuje danas pod uvjetima koji su povoljni kao nikada, da biste očuvali sutra one koji vam stvaraju BDP. Jer mi smo odviše opterećeni samo financijskim bilancama, a daleko premalo govorimo o realnoj ekonomiji. Sve te financijske bilance su kule u zraku, pješčane kule, ukoliko neka realna ekonomija sa realnim ljudima sutra neće ostvarivati tu novu vrijednost. Znači, apsurd je govoriti da danas ne štitimo radna mjesta i tvrtke, a sutra očekujemo stopu rasta od 5%. Ko će ostvariti? Dobro, to su procjene ne samo iz vlade, nego i iz Europske komisije. Oni su čak i tu optimistični, pa i Bečki institut je nedavno izašao sa vrlo dobrim procjenama. Dakle, rastom koji se bliži gotovo 6%, čini mi se da je njihova procjena bila 5,7%. No, naravno, sada je pitanje što više zaronite, naravno da ćete više i rasti. Međutim, ide to usporavanje ipak u godinama koje slijede, pa čak i ove projekcije proračuna govore da ćemo se na kraju balade, to tako reći, vrtiti na nekih oko 3% rasta BDP-a. Po vama, je li to nedovoljno? Zašto tako malo? I u konačnici, koliko ćemo se onda i dugo oporavljati od ove krize? Svi kažu ići će to puno brže, nije usporedivo sa 2008. Znate, realnost je osnova dobrog planiranja i ostvarenja situacije. Bečki institut je predvidio negdje već početkom korona krize da će Hrvatska pasti negdje oko 11%. Znači, predvidio je Bečki institut znatno više od drugih i na sreću ipak neće biti 11, ali između 9 i 10% će biti pad. I Bečki institut je također pravilno locirao da će Hrvatska biti među 3 ili 4 zemlje koje su najviše pogođene, ali isto tako da će biti među 3-4 zemlje koje će se najsporije oporavljati, što je nešto slično onoj zadnjoj krizi, financijskoj krizi, kad smo podronili duboko i oporavljali se sporo. I to se mora priznati, reći hrvatskoj javnosti, ali zašto? Zato da se mobilizira, da se stvori zapravo platforma kako da taj pad, a upravo smo govorili o mjerama kako da taj pad bude što manji, znači da prizemljenje bude soft, a ne tvrdo, a isto tako ti subjekti moraju učiniti da iduće godine očekivanih 5% ne znači rast. Iduće godine 5% znači samo da ovaj pad koji smo ostvarili u ovoj godini da će se prepoloviti, a sa rastom očekivanim oko 3% u naredne 2 godine možemo očekivati da dolazimo na početnu poziciju. Mogu povući usporedbu, kao što dosta sramežljivo, ali ipak u medijima povremeno se kaže, da smo sa koronavirusom među 3-4 najpogođenije zemlje u Europi, u pojedinim regijama sjevera čak nažalost i na prvim mjestima, slična je situacija u ekonomiji. Mi smo pali ili ćemo pasti ove godine dublje od prosjeka Europske unije, a oporavljat ćemo se duže. Ja to ne kažem zato jer bi to trebalo demobilizirati ili zvučati katastrofično. Potpuno obratno. Kažem to zato jer bi to moralo mobilizirati prvenstveno protagoniste ekonomske politike. Odviše je razgovora na javnoj sceni isključivo oko financija, proračuna, plaćanja, a puno manje vidim zapravo tko je taj tko vodi u vladi,
a to bi morao biti potpredsjednik vlade, koji kao ministar financija izvanredno dobro djeluje, ali ne vidim niti izdaleka takav angažman u onom dijelu kao potpredsjednik vlade za ekonomiju, koji će određenim potpuno konzistentnim mjerama poticati rast. Jer ponavljam ne prvi put u vašem studiju da se rast gospodarski ne događa, on se stvara konzistentnim mjerama, makromjerama, a ostvaruju ga poduzetnici. Dobro, imamo i ministra gospodarstva, vidimo da vodi ove politike i zapravo može odrediti isto neki ritam. Nismo vidjeli sada da on udara neki tempo ili da u tom smislu surađuje sa ministrom financija, koji, sami ste rekli, jest potpredsjednik vlade zadužen i za gospodarstvo, ali možda u ovom trenutku previše orijentiran upravo na te brojke. S druge strane, kada promatramo strukturu punjenja proračuna, znamo kako on izgleda, tu se malo što mijenja godinama, dakle on u dobrom dijelu a prihodovna strana ovisi upravo i o potrošnji stanovništva, ali i naravno o turističkoj sezoni. Ipak s obzirom, kažem, na ovaj meki lockdown koji nas čeka, barem sad sljedeća gotovo 4 tjedna, koji će imati naravno i reperkusije ne samo na gospodarstvo, ali i ljude nekako stavlja u neki položaj da manje troše, da se suzdržavaju i baš u ovim mjesecima, odnosno u mjesecu, prosincu, kada znamo zbog Božića se ipak lakše nekako otvaraju ti novčanici. Znate, na potrošnji stanovništva dugoročno gledano sigurno se bazira dobar dio rasta BDP-a. Ali da biste ostvarivali potrošnju stanovništva, morate imati ljude koji su zaposleni, na dobro plaćenim radnim mjestima u propulzivnim industrijama. Znači, govoriti o potrošnji, a ne govoriti o investicijama, je zapravo kao da gradite kuću bez temelja. Znači, ovaj razgovor koji sam rekao da bi se morao voditi u vladi oko razvoja je potpuno drugačiji. Ministar gospodarstva u orkestru ima svoj instrument. Ministar poljoprivrede ima svoj instrument, ministar regionalnog razvoja svoj. Potreban je dirigent. Prema tome, ako nemate onoga ko će sinergijski gledano poticati i organizirati aktivnost ministarstava u pravcu poticanja, ne treba ministarstvo da potiču potrošnju. Ministarstva su tu bitna da stvaraju investicijsku klimu. Naime, ako pogledate proračun malo po strukturi, kompletan zapravo neki kapitalni napor prebačen je zapravo na očekivanje evropskih sredstava po raznim osnovama kroz fondove. Što je načelno dobro, ali riskantno. Kao što vidite, ta sredstva i dalje još su uvijek teoretski prisutna, rasprave traju, kad će to biti operativno, proći će i pola godine, a s druge strane mi ništa ne činimo da sad stvaramo operativne programe koji bi dobrim dijelom morali biti usmjereni prema poduzetništvu i realnom sektoru, kako vidimo angažman tih sredstava. Kao što smo izgubili 4 ljetna mjeseca od 6. do 9. i nismo se spremili zdravstveni sustav da adekvatno da mu pomognemo od nove bolnice pa nadalje da reagira, nego radimo to danas. Mi u onom času kada Europska unija konačno lupi štambilju i kaže ta sredstva će biti na raspolaganju, ja vas pitam gdje su operativni programi po kojima ćemo ih mi trošiti, prvenstveno fokusirano na investicije vezano uz realni sektor. Tada ćemo ponovo primiti se posla i reći da je to za vrijeme koje je pred nama, i kao što u ovoj prošloj financijskoj perspektivi smo kasnili i na kraju smo ugovarali da ugovorimo bilo što, ne bi se to nikako smjelo ponoviti i u idućem razdoblju. Kako u tom smislu gledate i na nedavno predstavljenu nacionalnu strategiju razvojnu, koja je dakle u ovom trenutku u javnoj raspravi i trebala bi do kraja godine biti usvojena u Saboru? On je jedan potreban dokument, međutim dokument, ukoliko biste gore izbrisali ime Hrvatska, izbacili nešto geografije, taj dokument u ovom slučaju može služiti barem kao opća matrica za 10 europskih zemalja i još za 10 drugih koji su negdje na ovom stupnju razvoja. On je općenit. On daje ono što se kaže neke opće odrednice i ukoliko se ne pristupi njegove razradi, a njegova najkonkretnija razrada je to ovo što vam kažem, operativni programi za korištenje europskih sredstava, ostaće mrtvo slovo na papiru i takvih desetak imate u arhivama biblioteka
kao spomenik određenom vremenu, ali niti izdaleka kao motor razvoja u tom vremenu. Dobro, u vladi kažu i da jest u osnovi te krovni opći dokumenti, da sada zapravo tu strategiju će pratiti cijeli niz tih podstrategija, dokumenata, ali ovo što vi kažete, uvijek je lakše na nešto vjerojatno napisati nego provesti u djelo. Što u ovom trenutku smatrate zapravo glavnom kočnicom te nekakve naše gospodarstva? Gdje mi cijelo vrijeme zapravo stojimo na mjestu? Mi patimo od onog sindroma kojeg bih lapidarno nazvao beskrajni dan, po onome filmu kojeg je vjerojatno dobar dio naših gledatelja vidio, da svaki dan ili svaki tjedan ili svaki mjesec ponavljamo iste stvari, a vrlo malo se konkretno dešava. Prema tome, mi ćemo nacionalnu strategiju usvojiti, ali mene zanima tko radi na operativnim programima koji će omogućiti da milijarde eura koje nam trebaju doći iz Europske unije budu iskorištene na najbolji način. Kao što je osnovan nacionalni stožer zdravstveni sa promjenjivim rezultatima, jedan krug relevantnih ekonomista je predlagao kad je ta kriza nastupila da se napravi ekonomski think tank, što ga svaka ozbiljna zemlja u Europi ima, koji će davati usmjerenja u kojem pravcu, što su prioriteti, se mora činiti. Jer prepuštanje dobre volji ili dinamici rješavanja koncepta razvoja na razini ministarstava, kao što vidite, nije baš dalo neke značajnije rezultate. Nije, naravno, pratit ćemo i dalje ovu situaciju, vrlo je neizvjesno, dakle ova gospodarska kriza koja traje, koja će se preliti na 2021. Biće prigode za još dodatne analize. Vama hvala za danas. Molim.